po zakonu moraju steći. Još ima jedna dodatna stvar. U tom periodu Prima banka je dala 5 miliona dolara kredita Jadroplovu, navodno za dovršenje broda mosta. Može biti. Novci su došli u firmu i sad ta glavnica leži. Jadroplov plaća 22% zatezne kamate na dolar, što je nezakonito, to se događa. Redovito plaća 22% zatezne kamate. A glavnicu ne vraća. A oročuje 12 miliona na 6% kamate. A ovdje plaća 22, mogu je oročiti 8, 7 i 5 vrati. Ali ovo način, 22% na 5 miliona, to je 1 milion godišnje Prima banka vuče na sebe. Za sve potrebe. Sve ovo su mali dioničari prijavili kome god je trebalo. Jadni nisu se potpisali, ih je strah. Ljudi govoru, ako je on završio zatvor sa svim svojim poznanstvima i tako dalje, šta će biti s nama? I ljudi se nerado potpisuju, tako su to anonimne prijave. Sve ovo što vam ja pričam, ili većina, ljudi to znaju i to je prijavljeno, ne baš svi ovi dokumenti, to imam samo ja. I ovi dokumenti su pohranjeni, ovo su većinom kopije, oni su pohranjeni na sigurno mjesto. Ali onda kao rezultat svega ovoga, da sad ne uzimam previše vremena i da se vratimo na onu prijesliku, šta je bio Jadroplov i šta je sada, dakle, ovo je bila slika 16 brodova i jedna novogradnja i nikakav dug. To je utvrđeno prema predajnim zapisnikom među mene i nove uprave, točno stanje dugova i stanje tvrtke. Nije ovo moja priča. U roku dvije prošle godine su bile dvije neloše godine na tržištu. I sad dvije godine nakon toga imamo ovo. Ovo je sve što je dobro ima. Danas. Eto, to sam vam ja želio pokazati. Hvala vam lijepo.